Samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic. Napravite iscjeljujuću mjesečevu vodu. Autor teksta Rajfe Smirović. U starom balkanskom kultu bajanja, voda namijenjena za liječenje ostavljala se da prenoći na mjesečini kako bi zadobila moć zvijezda i mjeseca. Tek nakon toga iznad vode se bajalo. Danas se među savremenim ezoteristima širom svijeta zna da je lunarna voda obdarena mnogim korisnim vrlinama. Napunjena magnetičnom energijom mjeseca, ona je doslovno postala hit među modernim vješticama i određenim hollywoodskim zvijezdama. Saznajte u čemu se krije njena slava i čarobnost. Magičan i posve misteriozan mjesečev ciklus utiče na naš svakodnevni život, posebno djelujući na ljudske emocije. Neka naučna istraživanja pokazala su da su ljudi skloniji da budu napeti i nervozni u noćima punog mjeseca. Kao što se može vidjeti iz lunarnog kalendara, uštap je jedna od četiri faze mjeseca. A kako su vedre noći uštapa prilika da se vidi cijeli mjesec, to je idealna prilika da se iskoristi djelić čudotvornosti koju ova kraljica noći posjeduje. Nezaustavljivi lunarni ritam koji se dešava svakih 28 dana omogućava nam da se napunimo pozitivnom energijom. Naime, za vrijeme punog mjeseca kosmičke energije su na svom maksimumu. Stoga je idealan trenutak da njome napunite svoje kamenje, napravite magijske rituale ili čak dođete u posjed čuvene lunarne vode. Specifičnost tog nebeskog tijela poznata je po uticaju na plimu i oseku, dok u astrologiji mjesec predstavlja vodu, kišu, sok, rosu, ali i djetinjstvo, vrijeme i plodnost. Pravljenje i konzumacija lunarne vode pomaže u održavanju ove iskonske veze. Prije sunčeva pogleda. Najkraće rečeno, lunarna voda je tekućina napunjena mjesečinom. U toj kombinaciji ona umiruje, štiti i daje energiju. Isijavanje koje odašilje pun mjesec daruje vodi mnoga korisna svojstva. Nemojte misliti da je riječ o nekoj čaroliji do koje je teško ili nemoguće doći. Upravo suprotno od toga, jer lunarnu vodu možete vrlo lako napraviti kod kuće. Da biste to učinili, potrebne su vam dvije stvari: tegla ili velika posuda i prirodna izvorska voda koja u sebi nema zagađivača kao što su hlor, olovo ili aluminij. Slabo mineralizowana voda sa bunara olakšava rastvaranje, ali i transport metaboliziranih minerala i elemenata u tragovima. Idealna je alternativa vodi iz slavine. Svake noći uštapa ili punog mjeseca sipajte izvorsku vodu u teglu. Pritom, mislima ili riječima obavijestite vodu o svojim pozitivnim namjerama, šta želite da postignete i vidite promjenu, a zatim direktno izložite teglu mjesečini na nekoliko sati. U vodu možete dodati kristale, školjke ili čak morsku sol kako biste pojačali energiju. Pazite da ne ostavite mjesečevu vodu cijelu noć, osim ako nemate naviku da ustanete prije izlaska sunca. Naime, da bi bila savršeno napunjena, vodu ne smiju dodirnuti sunčeve zrake. Slično tome, a da ne bi bilo zabune, mjesečevu vodu možete uraditi tokom jedne noći ili napraviti nekoliko flaša vode tokom nekoliko noći punog mjeseca. Sve vrline nebeskog blagoslova. Lunarna ili mjesečeva voda može se iskoristiti u različite svrhe, pa zato dobro razmislite o njenoj namjeni prije nego što izložite vodu jakoj mjesečini.
Poznato je da pojedini poznati ljudi poput Viktorije Beckham redovno konzumiraju lunarnu vodu. Ukoliko želite da je svakodnevno pijete, možete od nje napraviti kockice leda i tako imati duži period. Osim toga, lunarna voda se može razblažiti bez gubitka snage. Voda je kao provodnik obdarena pamćenjem, pa stoga nekoliko kapi lunarne vode ubačene u kadu obavještavaju je i prenose joj iste moći kao i cijela boca. Također, mjesečeva voda vam može služiti za pripremu čaja. U servirani napitak možete dodati voće ili bilje kako biste čaj delikatno začinili i ojačali svoj imuni sistem. Nadalje, budete li njome zaljevali sobno bilje, osnažit ćete njegov rast i razvoj te ga zaštititi od nevidljivih opasnosti. Slično tome, ovu vodu možete vrlo lako pretvoriti u sprej za čišćenje životnog prostora od zla, dodajući joj tri sastojka s kojima može protjerati loše vibracije. Da biste to učinili, napunite bocu lunarnom vodom i dodajte nekoliko grančica ruzmarina i lavande te tri kapi eteričnog ulja kadulje. Isto tako možete staviti i ametist. Ovaj kamen poznat je kao umiritelj tijela i psihe, a istovremeno postiče maštu i kreativnost. Kada ste to učinili, sve što treba uraditi je da poprskate malo ovog magičnog spreja u unutrašnjost kuće, na primjer po jastucima, dovraticima vrata i ćoškovima svih prostorija. Moći lunarne vode tu ne prestaju, pošto posjeduju stotine dobrih vibracija. Možete je koristiti za pravljenje akvarela, miješanjem vode sa bojom ili za rast kose ako njom isperete šampon. Neke je vještice koriste i kao dopunu za svoj oltar ili jednostavnije njome energiziraju svoje kamenje tokom uštapa koji slijede. Za kraj treba kazati kako ova voda optimizuje kao niko drugi blagotvorna svojstva vaših prirodnih sastojaka, posebno preparata za njegu i liječenje. Vodu često koristite za takozvane mjesečeve kupke koje čine dobro tijelu i duhu te vam vraćaju unutrašnju snagu. Autor teksta Raif Esmerović, Treća dimenzija Magic. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija Magic.